Pa nisu me iznenadili vladajući jer su znali da Turudić mora doći s obzirom da je krenula inicijativa u Saboru da se prikupljaju potpisi, dakle, za izvješće koje je u dnevnom redu, tako da bi Turudić, ako bi se prikupio 31 potpisa, prikupit će se morao svakako doći, tako da je njima bolje poslati tu poruku, nismo mi protiv toga da se to istraži, da Turudić dođe, ali žele to što prije riješiti, sazvali su sjednicu za sutra. Ja dok sam bio predsjednik antikorupcijskog vijeća, niti jedna sjednica se nije sazivala, dakle, u roku manjem od 7 dana, jer sam davao određeno vrijeme, dakle, da se pripremi, a trebalo bi se i dogovoriti s glavnim državnim odvjetnikom, odnosno odvjetnicom, koja je izbjegavala antikorupcijsko vijeće, dakle, mi smo trebali mjesecima slati kad je njoj pogodan termin, uvijek bi imala nekakve obaveze, vidimo kad HDZ odluči sazvati sjednicu, ja sam uvjeren da će sutra Turudić doći sad. Ili Turudić nema previše posla, ili HDZ-ovci znaju i već su sve dogovorili vezano uz ovu sutrašnju tematsku sjednicu. Tako da ja mislim da je prije ovo drugo. Kako termin komentirati? Počeli ste utorak, HDZ počne sutra. Zašto? Pa rekao sam, dakle, žele što prije riješiti ovu temu, jer ih svakako čeka Turudić na plenarnoj sjednici. Mora doći i tada će morati doći ponovno na odbor za pravosuđe, jer će na odboru za pravosuđe biti izvješće koje će se raspraviti, onda prvo na odbor za pravosuđe, pa onda ide na plenarnu sjednicu. Tako da su željeli sad ovo riješiti. Što očekujete točno postojećim odborom? Čuli smo Turudićem medijske izjave posljednjih dana, on govori ništa se nije znalo, da su upravo ta uhićenja HDZ-ovaca Pa da, oni će reći da je to dokaz funkcioniranja DORH-a. Ja postavljam pitanje kako je moguće da se u nekome 4 godine piše da pegla službenu karticu, dakle, to je 1/1, da imate nekoga, ako ste tijelo progona, dakle, službenom karticom plaća stvari koje su osobne prirode i za osobne potrebe, čak se govori o tome da su bile plaćane članarine HDZ-ovcima iz gradskog proračuna. Dakle, ja ne znam kakav tu trebaš biti poseban lumen da tu takvu istragu dovedeš do kraja. Tako da u tom smislu hvaliti se time nije baš nešto što je uputno, ali evo, naravno da će sada oni govoriti da naša tijela progona i DORH i USKOK rade svoj posao. Mi želimo odgovore, hoćemo li ih dobiti, vrlo vjerojatno nećemo, ali evo, neka barem javnost vidi kako glavni državni odvjetnik odgovara na ta pitanja koja će mu postaviti zastupnici sutra na odboru za pravosuđe, a onda kada dođe ovo izvješće, dakle, i na odboru, a onda i na plenarnoj sjednici. Pa ja ću to ostaviti za sutrašnju sjednicu, dakle, evo, rekli su, znate kako pravdaju ovi partneri HDZ-a, dakle, kolega Lacković koji je bio na listi Domovinskog pokreta, kaže bolje je da je sutra, on je inače odvjetnik, kaže bolje je da je sutra, kaže da se ne bi oni dobro pripremili iz DORH-a na vaša pitanja, da ih možete iznenaditi, tako da evo, tako da ću sačuvati pitanje za sutra. Dakle, vezano uz sukobe, dakle, koji se događaju i taj Izrael-Palestina, ali vezano je ovaj sukob, odnosno agresiju Rusije na Ukrajinu, mi smatramo da Hrvatska ne treba u bilo čemu nametati nekakve trendove i prednjačiti i petljati se. Ono što svakako je potrebno na području Palestine zaštititi civile. Dakle, mi kada govorimo o priznanju Palestine, mi ne znamo u kojim granicama, ni predsjednik Milanović nije rekao u kojim granicama bi on priznao Palestinu i znači li to priznanje, možda priznanje Hamasa. Ali ono za što se MOST zalaže i vezano uz ovu agresiju Rusije na Ukrajinu, ali vezano uz sukob Izraela i Palestine, dakle, je mirno rješenje i zaustavljanje ubijanja civila. To je nešto što se ne da više gledati, što se ne da trpjeti. Svako ubijeno dijete, svaki ubijeni civil, dakle, je nešto što je sramota za cijelo čovječanstvo, za svaku zemlju, dakle, koja je dio tog svjetskog poretka i svjetskog odnosa moći, i definitivno po tom pitanju i Hrvatska kao mala zemlja treba apelirati na mir i zaustavljanje, dakle, ubijanja civila.